Modna revija tematizira domaću vunu. Riječ je isključivo o tuzemnom proizvodu, a ne o izvozu i predstavit ćemo 4 kolekcije koje su neke već predstavljene u Hrvatskoj, neke u inozemstvu. Autor modnih kolekcija je Igor Galaš, koji je ljubav prema radu s pletivom i vunom stekao u djetinjstvu, promatrajući majku kako izrađuje odjeću za njega i brata. Vuna, kaže, ima specifičnu energiju. I osjećaj u mojim rukama, vjerujem i u rukama i na tijelima drugih ljudi. Uvijek pokušavam spojiti različite dijelove Hrvatske. Nije mi bitno da bude jedan dio Hrvatske, jer mislim da naša etnobaština i sve što nas okružuje iz tog područja je toliko veliko da mislim da u jednom životu čovjek ne može ni istražiti svaku pojedinost. Modna manifestacija dio je projekta Put vune, čiji je idejni začetnik tvrtka Sedma nit. Ono što je prepoznato kao veliki ekološki problem, a to je naša domaća vuna, rodila se ideja da napravimo, da kažem, novu vrijednost sa ekološkim pristupom i tako je to krenulo. Premda je većina vune strojno ispredena, jedan manji dio je čak ispreden ručno. Projekt Put vune uspio je spojiti Istru i Slavoniju, gdje se vuna ekološki prala i prela. Ja zaista jedan emotivan moment želim s vama podijeliti da sam u Vukovaru, zahvaljujući ovom pilot projektu, doživjela da se zasvira istarski balun. Obzirom na veliki potencijal od zbrinjavanja ekološkog otpada i promicanja kulturne baštine do oživljavanja starih zanata te u konačnici komercijalnog plasmana novo ostvarene vrijednosti, cijeli projekt podržava i županijska podružnica Hrvatske gospodarske komore.